Tarik, evo nas ovdje u jednoj radnji, za nas koje radnji. Saznat ćemo kojoj, čime se bavi, šta radi. Nalazimo se na Sulejmaniji, tačnije ispod Sulejmanija džamije. I sve ove, dakle, ovdje ova ulica su, evo, kao što kažeš, tako zanatskog tipa radnje. Mi smo trenutno u jednoj koja radi završni, dakle, ovaj dio što se tiče bakarnih posuda, a nešto malo ispod nas, dakle, počinje i uključuje se onaj dio u samu čaršiju, tako da, dakle, tamo možete i kupiti ove proizvode. Ajde, pošto ti sa turskim si dobar, ja ću snimat, a ti priča sa njima i prevodim. Abi šimdi napio su na zbor, da? Kalaj napio je. Kalaj. Kalaj. Ja ne bu šimdi son čališma, dime. E, son čališma se. Ja ni šej, ne kulani osunuz, ja ni bu beja, bu jazne. Oni še jazir. Bu kalaj. Znači, kalaj je u pitanju. Sada je, dakle, onaj finalni dio ide onako kako izgleda kada vi kupite već. U ruci drži kalaj, popunjava onda gdje fali i daje mu onaj konačni sjaj. A bi kaći se ne burda se nas? 12 godina je ovdje, 12 godina se radi već na ovome. Ajde, pitaj, je neki zanat poseban, mora se izučiti da bi se ovako nešto radilo? Od čega se kreće, kako? Gdje se učio? Abi, nerde o rendin izbojiš? Pada se prijegen. A sam? Pada se prijegen. Ovo je učio u svom mjestu. Bu ajljen iziši, a da? Jok. Znači, nije u pitanju. Okul okumamış, bu işe başlamış. Hani sen oldun da abi, 7-8 yıldır bu işi yaptı. Okul okumamış hani. Okul znači nije išao ni u kakvu školu, ništa, nego su onako, kako se kaže to, samouki. Znači evo, bukvalno onako, finalni radovi su sad u toku. Vidite i sami, dakle, gdje fali. A jel, pitanje, jel oni radi od samog poluproizvoda do konačnog? Si izbunu sfrdan, ja pio sam uzijada, sad će bu son čališma se. Son čališma se. Aha, ne pravi oni iz početka, nego do njih samo dolazi kada je ovaj finalni dio u pitanju. Sad je ovo finish? Okaljeno, hladi se sad. Naravno, još jedno na kraju čišćenje i onda ide u izlog. Sadece o fırça çekecek adam zaten fırça bırakacak. Paralarla bunu üstüne alacak. Yumuş.
Abi şimdi bu mağazaya gidiyor değil mi? Evet. Ha. Yani iş nasıl gidiyor, iyi mi? Çok iyi. Yani şey, bu korona falan bunu şunu size yani nasıl çok oldu? Zarar oldu. Zarar tabii ki. Tabii ki. Ama faydalı bir iş değil mi? Tabii. Naravno, isplati se raditi. Pitao sam ga i kako je prošlo, obzirom da je, da su ove krize bile u pitanju i korona i sve ovo, kaže naravno naštetilo i nama, ali Bogu hvala, posao je dobar, radi se. Geçer. Geçer abi. Kime yaptın bunları? Bak güzel bir yer. Oh, köyün önüne gelmiş. Bunlar böyle yapılmaz. Bunlar ya berçim olması lazım ya da vidal olması lazım. Ben çok yaptım bunları. Bu sizinle ait ya da? Beraber zaten, beraber. Bir şey lazımsa alabilirim. Çok güzel cezala var. Ovdje naravno rade zajedno sa ovom radnjom i većina ono što urade tamo prodaju ovdje. Abi şu mal burada, orada yapıyorlar değil mi? Evet. Yani içeride de var. Aha. Yani şey, hepsi orada yapıyorlar, siz satıyorsunuz öyle. Dakle, onako kao što sam i rekao, tamo rade, ovdje je prodajni, izložbeni salon. Pretežno, dakle, u ovom dijelu oko Sulejmanija džamije su ovakve stvari, dakle, bakarne stvari. I naravno, ono što se i veže za osmansku tradiciju, osim čaja koji je na prvom mjestu, jeste naravno i turska kahva i svi oni setovi, dakle, koji idu. Jeste, ovdje, ovo su dakle za čaj setovi, urađeni opet sa ovim bakrom, dakle unutra je ona staklena klasična čašica za čaj i naravno bakar. Ovo ste zasigurno uspjeli vidjeti istambulskim ulicama kada onaj konobar hoda i nosi onaj čaj sa svim onim atrakcijama što radi, dakle kada ljulja ovo postolje, čaj se ne prosipa. Tu su naravno setovi za tursku kahvu, opet u istoj izvedbi, finđan unutra, bakar okolo sa postoljem. Također set za dvoje. Tu je i kako zovemo šećerluk, jel? Za lokum pretežno. Oni je piju ili sa šećerom ili bez, ali pretežno bez. Ovdje također možda da objasnimo, jer ovo ste zasigurno vidjeli, u pitanju je arapski harf V ili Vav i na kraju njega dobro prepoznatljiva lala, tulipan. Lala naravno kao jedan od znakova Turske, Istanbula, sada je već kraj festivala lala, ali harf V predstavlja fetus čovjeka u majci, dakle u utrobi majke i onaj njegov oblik u kojem se on nalazi.
ovo je ovdje onako baš uz samu Sulejmaniju džamiju, pa privlači naravno turiste. Ovaj dio, tipično suvenirski dio sa levhama. I naravno čajdanluci za turski čaj. I evo na kraju, možda onako malo i sa cijenama da se igramo, jedna ovako džezva, evo i uzet ćemo za primjer ovu malu, dakle dođe nekih 12,5 eura.